U svom prvom govoru o stanju nacije od kada je preuzeo dužnost, američki predsjednik Barack Obama naglasak je stavio na poruku nade i jedinstva zemlje. U obraćanju zajedničkom zasjedanju oba doma kongresa, američki predsjednik je kazao da unatoč problemima s kojima se zemlja suočava, nikada nije imao više nade za budućnost Amerike. Madam Speaker, the President of the United States. Predsjednik Obama podsjetio je da je prije godinu dana, kad je preuzeo dužnost, ekonomija bila pogođena ozbiljnom recesijom, da je financijski sustav bio na rubu kolapsa, a vlada u velikom dugu. Predsjednik Obama istaknuo je kako su poduzete trenutne i agresivne mjere, te da je sada, godinu dana kasnije, najgore prošlo. Naš najhitniji zadatak bio je stabiliziranje istih onih banaka koje su pridonijele krizi. To nije bilo lako. Iako postoji jedna stvar koja nas je ujedinila kao demokrate i republikance, to je bilo da smo svi mrzili spašavanje banaka. No kad sam se nadmetao za predsjednika, obećao sam da neću raditi samo ono što je popularno, već ono što je neophodno. Da smo dopustili krah financijskog sustava, nezaposlenost bi bila dvostruko veća od današnje. Više biznisa bi bankrotiralo, više domova bilo bi izgubljeno. Predsjednik je podsjetio na mjere koje je vlada poduzela za pomoć građanima, poput proširenja ili povećanja naknade za nezaposlene za više od 18 milijuna Amerikanaca, te smanjenja poreza za razne kategorije stanovništva. Zbog mjera koje smo poduzeli, danas 2 milijuna Amerikanaca koji bi bili nezaposleni rade, 200 tisuća zaposleno je u građevinarstvu i sektoru čiste energije, 300 tisuća su učitelji i drugi obrazovni djelatnici. Na putu smo da ovome broju dodamo još 1,5 milijuna radnih mjesta do kraja ove godine. Predsjednik Obama rekao je da otvaranje novih radnih mjesta mora ostati prioritet i u ovoj godini, a u tom smislu pozvao je na donošenje novih zakona. Još jedna važna tema bila je predložena reforma zdravstvenog sustava, koja je zastala u Kongresu. Ovaj problem neće nestati. Dok budem završio večerašnji govor, još će više građana izgubiti zdravstveno osiguranje. Milijuni će ostati bez zdravstvenog osiguranja ove godine. Naš deficit će porasti, premije će poskupiti, pacijentima će biti uskraćena potrebna njega, mali poduzetnici više neće osiguravati svoje djelatnike. Ja neću dignuti ruke od ovih Amerikanaca, a ne bi trebali ni ljudi u ovoj dvorani. Predsjednik Obama osvrnuo se i na veliki državni proračunski manjak. Ponovio je odluku o zamrzavanju vladine potrošnje na 3 godine. Kazao je da će neki proračunski programi koji ne funkcioniraju, koji su preskupi, biti eliminirani sljedeće godine, te da će tako biti ušteđeno 20 milijardi dolara. Američki čelnik progovorio je i o političkom tonu u Washingtonu. Demokrate je podsjetio da imaju veliku većinu u Kongresu, te da građani od njih očekuju rješavanje problema. Republikancima je poručio da i oni imaju odgovornost da vladaju. Govoriti stalno ne, možda je dobra kratkoročna politika, ali nije čelništvo. Ovdje smo poslani da služimo našim građanima, a ne ambicijama. Stoga pokažimo američkim građanima da možemo raditi zajedno, rekao je predsjednik Obama. Republikanski odgovor iznio je novi guverner Virginije Bob McDonald, koji je rekao da je trenutna razina saveznog duga neodrživa, a odgovornost za deficit od više od 100 tisuća dolara po jednom američkom kućanstvu pripisao je političkim odlukama demokrata. Moramo donijeti političke mjere koje potiču poduzetništvo i inovaciju kako bi se Amerika mogla bolje nadmetati sa svijetom, kazao je u republikanskom odgovoru guverner Virginije Bob McDonald. S njegovom popularnošću u padu prvi govor o stanju nacije bio je prilika za predsjednika Obamu da pokuša uvjeriti Amerikance kako se zemlja kreće u pravom smjeru. Koliko je u tome uspio, ostaje da se vidi. Toliko za sada iz Washingtona s Capitol Hilla, Damir Bebić.